karakterističan stil novog Suzuki Swifta bez iznimke privlači poglede prolaznika. Moćna muskulatura naglašenih oblina i skladno oblikovanih rubova ostavlja doista upečatljiv utisak. Od dosadašnjih Swifta jasno se izdvaja svjetlosnim potpisom s LED diodama. Izvana praktično kompaktan Swift u kabini nudi dovoljno prostora za ugodan položaj nogu, ramena i glave. Čak i putnici na stražnjoj klupi imaju dovoljno prostora. I prtljažnik je prostraniji, a uz djeljive stražnje naslone sjedala možete smjestiti skoro sve što vam je potrebno. U vožnji Swift je okretan, upravljiv i zabavan, te pruža visoku razinu udobnosti. Izvrsno oblikovan upravljač i mjenjač na savršeno odmjerenom mjestu olakšavaju upravljanje. Središnjim dijelom dominira 7-inčni zaslon osjetljiv na dodir koji omogućuje intuitivno korištenje multimedijskih značajki. Novi Suzuki Swift nudi i brojne napredne sigurnosne tehnologije, kao što su adaptivni tempomat, napredni sustav prepoznavanja udaljenosti od vozila naprijed s ciljem izbjegavanja suda. Tu su i sustav upozorenja na prepreke i automatsko kočenje u nuždi, sustav nadzora dugih svjetala.